I stigao nam je ravno iz Maribora. Luka, dobar ti dan, dobro mi došao. Dobar dan. Moram ti priznat da mi je malo čudno da te vidim ovako samog. Nisam te navikla vidjeti samog. One cello. One cello. Da. I kako se Luka sada sjeća kad je one cello u pitanju? Pa odlično, evo nakon 8 godina zajedničkog sviranja, turneja, došlo je vrijeme za neke naše solo projekte kojima smo 150% posvećeni trenutno. I baš uživamo u tome, nekako smo se i Stjepan i ja poželjeli malo vratiti korijenima, tako da sve super, a tu čelo se je uvijek tu i bit će svega, možemo svirati malo sami, malo zajedno i to je uživati u životu. Naravno. Ti sad uživaš, ja mislim, itekako. Svakako moramo spomenuti obitelj koja ti je trenutno na prvom, naravno i bit će uvijek na prvom mjestu. Dvoje mališana koje imaš, dakle sada žongliraš, to je prvo što si mi rekao, žongliram između njih dvoje obitelji i samostalne priče koja također se zakotrljala zaista divno i jako, jako lijepo. Već sad imaš bukirano dosta nastupa, moramo to reći, jel tako? Tako je, da. Sad sam dobio zapravo svoje treće dijete, znači Stjepan plus 2. Nekad se znam šaliti. Ali da, mislim, taj naći balans između obiteljskog života i karijere je dosta zahtjevno, ali naravno bez podrške kod kuće od moje supruge i obitelji ne bi bilo moguće. I svjestan sam i zahvalan svega toga i ništa ne uzimam zdravo za gotovo. Sad si spomenuo podršku imaš naravno sa njih vezano za ovo što sad trenutno radiš, ali kako naravno ti nećeš bilo što raditi, ti voliš izazove, itekakve izazove, pa i izazove u klasičnoj glazbi koja znamo koliko je sama po sebi zahtjevna za svirati. Ti si odlučio 4 godišnja doba od Vivaldija, koja inače su napisana za violinu, aranžirati na način da se svira, da je cello zapravo glavni instrument, što znači da je 3 puta teže to sve skupa izvesti. Sam ja dobro shvatila? Pa tako nekako, kad pokušavam nekom laiku objasniti kako je svirat violinističku literaturu na čelu, je kao da igraš nogomet sa pancericama, recimo. Tako nekako. Ali da, ja volim izazove i to je zapravo prva snimka u povijesti glazbe, prvo izdanje službeno, 4 godišnja doba na violončelu, tako da sam jako ponosan i album je već na prvom mjestu Billboardove ljestvice u Americi, tako da klasičnih albuma, tako da sam jako ponosan i sretan zbog toga. Vjerujem ti. 2 godine si pripremao ovo? Dok smo bili na turneji, ja sam svaki dan malo dio po dio vježbo, tražio savršen prstomet, kako što briljantnije odsvirati tu kompoziciju koja je jako zahtjevna čak za violinu, a na violončelu još 3 puta, kao što si rekla. Dakle, ti si paralelno vježbao, bio na turneji, održavao turneju i radio djecu. I radio djecu. Mijenjao pelene, znači sve. I pripremao ovo, snimao si u Rimu, jel' tako? Da, u Rimu. Od početka sam htio, znači Vivaldi, pošto dolazi iz Italije, realizirati taj projekt u Italiji, a imao sam priliku snimati sa jednim od najboljih orkestara u svijetu, to je Akademija di Santa Cecilia iz Rima, a snimalo se u čuvenom studiju Music Forum Village od Ennija Morriconea. To je bio njegov dom dugo godina, tako da je... A za vrijeme snimanja mi se rodila i kćer, tako... Mi ćemo na našim društvenim mrežama pustiti video, to sam namjerno sačuvala kao jedan teaser za emisiju. Imaćete priliku vidjeti kako je Luka izgledao u trenutku kad je vidio da mu se kćer rodila za vrijeme snimanja upravo tog istog albuma. Vjerujem da ti je zaista to sve skupa bilo. Da, to je dalo još jednu dodatnu dimenziju i zato sam album odlučio posvetiti Hani, mojoj kćeri. Predivno. Ovako, ja ću sad tebe uposliti, može. Ti ćeš potpisati album za našeg najsretnijeg dobitnika, evo ti kemijska, lijepo ćemo izvaditi ove papiriće, a mi ćemo pročitati, ja ću pročitati našu, evo Luka, ti izvoli se poslužiti, to bolje možeš i znaš nego ja sigurno, a mi ćemo pogledati tko se našao na domaćoj top listi od 20. do 10. mjesta. 20. mjesto Nela, 19. mjesto Opća opasnost, 18. Pravila igre featuring, to smo ih prošli tjedan i vidjeli, Ekonomski fakultet u Zagrebu, 17. Antonela Doko, 16. Žaža. 15. mjesto
Ivan Zak, 14. mjesto Boris Štok featuring Nataša Janjić, 13. Petar Grašo, Toni Cetinski na 12. i 11. Marko Kutić. Evo sad nisi mogao baš baviti se našom top listom, ali znaš ti neka od imena, tako slušaš glazbenike? Naravno, slušam. A mi idemo sad malo gledati i slušati tebe, može? Ako hoćete. Ajmo. Evo, Luku nastavljamo slušati, ali te gledamo i pričamo u studiju. Luka, reci mi, dakle, na tvom repertoaru na koncertima se neće naći samo klasična djela, koja naravno će biti, evo, imat ćemo priliku album cijeli uživo slušati 5. veljače u Zagrebu u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Tako je. Prvi dio koncerta je isključivo 4-godišnja doba. Tu kompoziciju sam odabrao iz razloga zato jer mislim da se svatko može zaljubiti u klasičnu glazbu koji dolazi iz bilo kojeg drugih žanra, jer je to stvarno remek djelo. A u drugom dijelu koncerta ću svirat isto neke klasične kompozicije koje su za mene umjetnički izazov od svirata, a svejedno su dovoljno atraktivne i za nekog ko možda nije isključivo fan klasične glazbe. A na kraju, evo, će biti nekakvih ovakvih egzibicija. Ludarija. Tako da, i bit će moja sestra koja je violinistica, će biti isto gošća na koncertu. Ona će odsvirati Zimu iz 4-godišnja doba od Astora Piazzole, koja je biti inspirirana Vivaldijevom kompozicijom, ali to je jedna isto predivna kompozicija i tako da ćemo sve nekako objediniti muzički i obiteljski, jedno veliko glazbeno slavlje. Divno. Učio si i zavoljeo si čelo, zahvaljujući svom tati. Zamrzio. Koji je bio čelist. Reci mi, je li uopće razmišljaš, bi li volio i da tvoja djeca, oni su maleni, jako maleni, ali reagiraju sigurno na glazbu. Kako to doma kod vas izgleda? Ili kad ti vježbaš, jel imaš priliku vježbati doma ili vježbaš negdje drugdje? Jer znamo koliko treba vježbati kad je klasična glazba. Ma, općenito kad je glazba u pitanju, ali posebice kad je klasika u pitanju. Da, mislim, za sina sam siguran da je naslijedio talent jer već sad pjeva, čak ima 2 godine, a već
pamti tekstove, čak šta nas ono iznenađuje, ima sluha. A čerkica kad vježbam, izdrži i po sat vremena da me sluša bez da plače. Onda malo zaplače pa promijenim pozu, stavim na trbu da spuže pa sviram dalje. Snađem se. Dakle, to tako izgleda kod vas doma? Da, vježbaš dok možeš, onda. Ali sigurno ću ih upisati u glazbenu školu, to mi se čini jako važno da svako dijete koji ima nekakav talent i sluh, da ima priliku barem probat, neću ih ništa siliti, jer ništa ne ide na kraju krajeva na silu. Dijete mora imati karakter i ako želi se time baviti ozbiljno, onda nema smisla ništa na pola. Ali ja ću ih sigurno podržati ako ću vidjeti interes. Ljepši primjer definitivno nisu mogli imati sigurno. Doma Luka, dakle mi te imamo priliku gledat, slušat 5. veljače u koncertu u dvorani Vatroslava Lisinskog. Sigurno ćemo biti tamo. Ukoliko se ne vidimo u međuvremenu, želimo ti puno sreće u nadolazećem vremenu, blagdanima i koncertima. Vidim da se kalendar, iako si rekao posjetit ću se što više obitelji, puni se kalendar itekako što se tiče i tvoje samostalne priče i neka je. I vidimo se onda uskoro i ovdje i u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Vidimo se, hvala svima, hvala na pozivu. Hvala tebi. Pozdrav svim gledateljima. Hvala tebi, Luka. Mi idemo dalje s našom emisijom. Idemo na još jednu premijeru. Riječ je o jednoj mladoj Riječanki iznimnih vokalnih mogućnosti. Slušajte je i uživajte.